oslonjen među stajama, kako ćukovi plastove odnose, i kako konji sjevaju u mrak. Da se probudim zatim, a imanje se ko kakav putnik sav bijel od rose vratilo s pijetlom na ramenu. Sve djevičanski blista ko u raju, nebo se opet skusnu i zaobli se sunce, baš u taj dan. Stoga to mora da je bilo nakon rođenja jednostavnog svjetla u vrtlogu prapočetka, dok topli konji kao začarani iz razrezane staje zelene na polja hvale izlaze. I slavljen među lisicama i fazanima, oko radosne kuće pod novostvorenim oblacima, sretan koliko god je srca pod suncem što se stalno obnavlja, svoj život živi brzo, nesmotreno. Hitahu mi želje kroz usjeve visoke kao kuća. Nimalo ne hajah, u igrama nebesko plavim, što vrijeme daje unatoč glazbenom toku tek toliko i toliko takvih jutarnjih pjesama prije nego djeca zelena i zlatna izađu za njim izvan blagoslova. Nimalo ne hajah u rumasto bijele dane što će me u vrijeme povesti za sjenu ruke gore u ambar nastanjen lastavicama pod mjesecom što se uvijek rađa. Ni da ću padajući u san čuti kako odliječe s visokim usjevima i probudit se da vidim kako je imanje zauvijek otišlo iz ove zemlje bez djece. O, mladi zelen bijeh u njegovoj milosti, grlilo mi vrijeme dok umirah još zelen, premrsan u lancima pjevao.